Proteklih godina zbog aflatoksina u Hrvatskoj se iz prodaje povlačilo mlijeko. Kako se radi o toksičkom spoju kancerogenih svojstava, ne čudi da su aflatoksini predmet brojnih istraživanja, a ujedno takvo ovih se dana upušta i Poljoprivredni institut Osijek. Zadnjih 10 godina svjedoci smo da raznih izjava je bilo o štetnosti, o pojavama aflatoksina. U stvari naše teze koje su vezane da pojava aflatoksina je isključivo vezana za klimatske uvjete, da u stresnim uvjetima proizvodnje, znači kada metabolizam biljke nije onakav kakav bi trebao biti, dolazi do jače ekspanzije rasta gljivica Aspergillusa flavusa, koji se zato zove aflatoksin, i na taj način on inkontaminira hranu koja onda može, ako je povoljnija godina bila za razvoj aflatoksina, uzrokovati jednu štetnost u ljudskoj ishrani, u stočarskoj proizvodnji. Međutim, tu se sada najviše treba raditi na tim graničnim vrijednostima. Jer s obzirom da granične vrijednosti aflatoksina su u raznim zemljama ovake ili onakle, moramo se hrvatskom zakonodavstvu, odnosno europskom zakonodavstvu, prilagoditi i vidjeti što u toj genetici koju institut razvija već stotinjak i više godina, možemo našim obiteljskim gospodarstvima, privrednim subjektima preporučiti za sjetvu. Jer ako se nastavi trend čudljivog i za poljoprivrednu proizvodnju nepovoljnog vremena, proizvođači bi se mogli naći u problemima. Ipak dosadašnja istraživanja pokazuju kako su neke sorte otpornije na aflatoksine od drugih. Dolazi do izražaja taj genotip, jer u datim uvjetima, jednostavno svojom genetskom konstitucijom, neki kultivari mogu to prebroditi lakše, neki su čak izraženi sa visokom tolerantnošću, a na taj način onda imamo taj razvijen segment sigurnosti hrane, koja svakako u ovom momentu je jako bitna, pogotovo što bi na neki način ta naša istraživanja bila nastavak jednoj ekološki prihvatljivoj proizvodnji, jer Hrvatska ima brend područja proizvodnje hrane bez GMO-a sa jednom visokom razinom svijesti upotrebi pesticida, mineralnih gnojiva, što svakako dolazi do izražaja u svim europskim zemljama, a da ne govorim i u svjetskim razmjerima. Zaštitni znak hrvatske poljoprivrede polako postaje ekološka proizvodnja u kojoj nema mjesta stranim tvarima. Ipak razvoj biljke dopušteno je poticati biostimulatorima, koji su pak tema drugog istraživanja koje će provesti institut. Kod ekološke proizvodnje upotreba mineralnih gnojiva treba biti svedena na najmanju mjeru ili gotovo izbjegnuta. Da bi biljka mogla iz zemlje uzeti hranivo, treba joj pojačati korijenov sustav. A neke informacije govore da to biostimulatori mogu. S obzirom da smo mi sjemenari, to ćemo pokušati napraviti preko sjemena. Postojeći biostimulatori koji su za to namijenjeni i raznim dozacijama na sjeme. Ispitat ćemo koja je ta optimalna količina kroz kvalitetu, kroz prinos, kroz sam izgled proizvoda i da bude na neki način tržno prihvatljiv. Kako biostimulatori nisu gnojiva, već kemijski spojevi, potrebno je odrediti primjenjivu količinu koja neće narušavati osnovne postulate ekološke proizvodnje, a koja će izvući iz biljke najbolji urod. Svodi se na to da ta biljka bude viabilnija, da bude otpornija na stresne uvjete, da bi sa minimalnom količinom gnojiva ili gnojiva koje damo kroz na neki način organsku materiju mogla to prihvatiti i ugraditi u krajnji proizvod. Mi ćemo istražiti, kažem, količinu nanešenog sredstva na sjeme, šta ćemo dobiti u konačnici. Ne sumnjamo kako rezultati ova dva istraživanja neće ostvariti svoju svrhu samo objavom u stručnim časopisima, već će, kao i mnogo puta do sada kada je Poljoprivredni institut u pitanju, dokazati svoju vrijednost i u praksi.